Korizma počela, a poklade završile u Županji na tradicionalan način. U organizaciji Kuda Tomislav, a pod geslom o svom ruvu i svom kruvu, održana je 43. seljačka zabava koja ujedno predstavlja i završetak 48. šokačkog sjela u Županji. Ove godine održanog pod sloganom Baka tkala, mama sačuvala. I ove godine jedinstvena županjska seljačka zabava privukla je veliki broj sudionika odjevenih u narodna ruha i etnokreacije, jer cilj je upravo promovirati narodno ruho i održati tradiciju nekadašnjih sjela po kućama. Posjetitelji su i ove godine sa sobom donijeli najbolje od slavonskih specijaliteta. Dolazimo otprilike već 10. godinu i kao i svake godine donosimo domaće proizvode, znači jel, to je meza, standardno, kiflice ili starići. I gospođa Amalija, kako je i običaj, odjenula je odjeću s tradicijskim elementima. Ovo je evo sad za ovu prigodu. Svake godine u biti nešto novo, jel, ove godine evo sad jedna necana haljina. To je gesto, to je naš moto, ali u svom ruvu i u svome kruvu. Možete vidjeti po stolovima kako su ljudi pripremili svoje delice, kako se kuharice potrudile da naprave dobre jele, dobre kulače, dobre kiflice, dobro sve. Oni se s tim takmiče, s tim se ponose i svi pogledajte oko mene, svi su opijeni samim sobom. Svako na sebi ima detalj nošnje ili kompletnu nošnju, u tome uživa i s tim je ponosan. Posjetitelje su zabavljali županski kristali, a baš kao i prethodnih godina najviše se plesalo kolo. Utemeljena na nekadašnjim večernjim okupljanjima šokaca po kućama, seljačka je zabava tijekom godina prerasla u masovno okupljanje, ove godine 43. u nizu, na koje se odazvalo više od 700 posjetitelja, među njima i gosti iz Dalmacije, koji nismo tako davno bili u Županji. Da smo dovezli kao kut humanitarnu pomoć za Gunju. I sada evo ponovno došli nas osam njih i ja deveti da sudjelujemo nam po maškarama povorci i večeras na ovom seljačkom zabavi. Koja ujedno predstavlja završetak najveće županjske kulturno-umjetničke manifestacije šokačkog sjela, koje i ove godine kroz bogat sadržaj privuklo brojne goste. To se uvijek vrti u desecima tisuća posjetitelja, ljudi koji nastupe manje, ali mi smo ove godine imali situaciju da smo morali neke kudove odbijati iz cijele Hrvatske. Žao nam je, ili ćemo morati nešto mijenjati u programu, ili ćemo ga jednostavno morati povećati. Stoga čini se 49. šokačko sjelo imat će još bogatiji program, jer unatoč teškoj situaciji, ističe gradonačelnik Miličević, županci su domaćini koji će u svakoj prigodi svoje goste dočekati široke duše. Zbog toga se posjetitelji uvijek vraćaju u grad na Savi.